zato postimo, zato čuvamo svoj jezik, čuvamo se od onoga što nam je zabranjeno, kako bi nam što čistiji post bio. Naravno, kod svojih kuća također ibadetimo, zikrimo, iščitavamo prijevod Kur'ana i učimo dove Allahu dželešanu od koje tražimo milost, rahmet, oslobađanje od materije i lijepih džennet firdevsa. I zato smo svjesni ovoga mubarek mjeseca i milosti u njemu. I ovaj mjesec ćemo žrtvovati svoje snove, manje ćemo slavati kako bi dobili više. Žrtvovat ćemo svoje vrijeme, odvajati minute od sebe za sebe. Ostat ćemo duže na sabahu 10 minuta zbog mukabele, zbog Kur'ana. Ostat ćemo duže i za podne namaza 10 minuta, isto zbog Kur'ana. Ostat ćemo duže poslije ikindije namaza 15 minuta, isto zbog Kur'ana, gdje završavamo dnevnu mukabelu. Doći ćemo također 10 minuta prije teravih namaza da čujemo poruke proučenog džuza, pa ćemo onda sat vremena provesti na teravi i tako svoje vrijeme posvetiti i posvjedočiti da smo doista iskreni Allahu i dželešanu robovi, pravi vjernici, da smo svjesni Ramazana i nagrade koju ćemo sigurno dobiti na Bajramu ako Bog da inša Allah. Allaha dželešanu vjerujemo, to posvjedočujemo svojim govorom i svojim djelima i samo od njega uputu tražimo, oprost i nagradu koju nam je obećao. Jer je tako rekao u hadisi kuciju, post je moj i ja za njega posebno nagrađujem. I zaista niko ne zna kakve su to najbolje i najplemenitije nagrade koju nam je naš stvoritelj pripremio. Kakve nas nagrade čekaju zbog toga što vjerujemo u Allaha dželešanu i što smo njegovi iskreni robovi koji se spremaju za sutrašnji dan kada ćemo stati pred njega, a on će nas o onome što smo radili obavijestiti. Za taj dan se mi pripremamo.